pitanje je postoji li stav o tome hoće li se kad raspravljati zahtjev oporbe za raspuštanje Sabora? Pa oporba ima mehanizme kako tu točku staviti na dnevni red. Dakle, kad prođe 60 dana od podnošenja prijedloga sa određenim brojem potpisa, oni mogu tu točku staviti na dnevni red, odnosno mene kao predsjednika Sabora dovesti u poziciju da moram staviti točku na dnevni red. Pa to morate pitati njih. Vidim da im baš nešto ne ide u zadnje vrijeme u suglašavanje. Vidim da je Most i kolega Grmoja pokušali svići s jednom inicijativom za opoziv jednog dijela ministara, pa da se nisu suglasili oko toga. Vidjet ću kakav će biti stav oko ovog prijedloga. Postoje jasna pravila, ako skupe dovoljan broj potpisa, ta točka će doći na dnevni red. Ali neće proći, što je najvažnije. Kad je